Edukaciju za 1598 članova biračkih odbora provodi Gradska izborna komisija u saradnji sa trenerima koje je certificirala Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Članovi biračkih odbora su dužni prisustovati edukaciji, dužni su prisustovati priči testiranju. Ko bude položio test uspješno, dobit će certifikat od strane Gradske izborne komisije i certifikatom će on steći pravo da bude član biračkog odbora, predsjednik, član ili zamjenik predsjednika i zamjenik člana. Gradska izborna komisija odredila je 161 biračko mjesto, 159 je redovnih i dva biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Za oko 500 građana Gradska izborna komisija će imenovati i 12 mobilnih timova. Putem koji će glasati građani koji su vezani za svoje domove ili su u zatvorskim, pritvorskim jedinicama ili u ustanovama za oboljele i nepokretne osobe. Prema izvodu iz centralnog biračkog spiska, u gradu Tuzla registrovano je 113.477 birača.